Dobrodošli u 137. emisiju Školska liga. Posjetili smo školsko sportsku dvoranu osnovne škole Rakitje u gradu Sveta Nedelja i snimili prilog o ženskom rukometnom klubu Sloga Sveta Nedelja i judo klubu Sakura, kako treniraju i kako su se snašli u novootvorenoj sportskoj dvorani, pogledajte u našoj emisiji. Judo klub Sakura u prijevodu znači trešin cvijet, osnovan je 2010. godine u gradu Sveta Nedelja. Klub je osnovan s ciljem širenja juda kao sporta na području Svete Nedelje i šire, te ga približiti što većem broju djece. Klub je jedinstven po tome što ima verificirani program za predškolski odgoj od strane ministarstva, a treneri su im profesionalni i kvalificirani za rad s djecom. U klubu vježbaju djeca različitih dobnih uzrasta, te postižu jako dobre rezultate. Razgovarali smo s jednim od osnivača kluba, ujedno i trenerom, Karlom Lackovićem, koji judo trenira već 16 godina, te je nositelj crnog pojasa treći dan, a završio je Hrvatsku olimpijsku akademiju za judo trenera. Karlo je postigao mnoge zapažene rezultate tijekom godina treniranja, a prema normama Međunarodne judo federacije, Europske judo unije i Hrvatskog judo saveza, ima potrebne kvalifikacije za rad sa svim starosnim skupinama. Judo klub Sakura postoji od 2010. godine. Ove godine smo proslavili prvih 5 godina. Klub se razvija u pozitivnom smjeru. Brojimo preko 90 djece u klubu. Čija je bila inicijativa da se osnuje klub? Na moju inicijativu se osnovao klub. Vi ste aktivni sportaš i danas ste u judo sportu. Ove godine sam otišao u penziju. Ali bili ste u reprezentaciji, pa malo recite nešto o sebi. Tako, bio sam u reprezentaciji. 2008. godine sam bio na Europskom prvenstvu za mlađe seniore. Imam državne medalje. Judo je vrlo popularan u svijetu borilačkih sportova. Trener Karlo nam je rekao nešto o judu i kako je on počeo trenirati ovaj sport. Judo je jedan dobar bazični sport. U prijevodu znači nježan put. Otac juda, Jigoro Kano, je osmislio judo na taj način kako ne bi ozlijedili protivnika. I ove godine ga je UNESCO proglasio najboljim sportom za mlade od 4 do 21 godinu. A kako ste vi počeli trenirati judo? Kad je to bilo? Gdje je to bilo i nešto o tome? Moji prvi početci su bili u judo klubu Samobor 98. godine. Tata me dopeljao na jedan trening i rekao mi je da evo sada probam trenirat i ako mi se svidi da mi onda kupuje judogi, to jest opremu za judo, i da onda nakon što mi to kupi nema odustajanja. Evo, još uvijek dan danas nisam odustao. Rekli smo da ste bili u reprezentaciji, imate veliko sportsko iskustvo. Kako to iskustvo prenosite na mlađe? To iskustvo prenosim zahvaljujući ne samo sportskom iskustvu, nego i iskustvu time što se educiram. Imamo u klubu educirane trenere, znači fakultetsko obrazovane. Redovito pohađamo i trenerske seminare koje organizira Hrvatski judo savez. I zatim na tim seminarima gledamo nove metode treniranja i tako prenosimo, znači, tim novim metodama djeci naše znanje. Judo je popularan kod djevojčica, a Ana uz treninge i odličnim nastupima na turnirima predstavila se na klubskoj izložbi s jednim crtežom. Ja sam Ana Ugarković, dolazim iz područne škole Rakitije. Kako ti u judo? Kako si zavolila judo i kad si počela trenirati judo? Gledala sam sportsku TV i vidjela sam i odlučila sam se da bih htjela to trenirati. Koliko dugo treniraš? 2,5 godine. Čuli smo da si bila na jednom natjecanju i osvojila prvo mjesto. Gdje je to bilo? U Vinkovcima. Pa malo nam ispričaj kako je to, koliko si imala borbi i kako je to izgledalo. Imala sam 3 borbe i bilo mi je super kad sam osvojila prvo mjesto. Zašto ti voliš judo? Pa
Videla sam da na televiziji postalo mi je zanimljivo i počela sam trenirati i bilo mi je super na prvom treningu. Ali ti si nešto nacrtala ovdje, ajde objasni nam što je to. Nacrtala sam trenera i napisala da volim judo. Ti nam što na trenizima radite, što vam trener pokazuje? Pa kad dođemo pokazuje nam osnovne elemente gimnastike, onda judo bacanja i padove i onda se ponekad borimo i igramo. A što ti najviše voliš raditi na trenizima? Borit se. Ana nam je najavila sljedeće turnire na kojima će nastupiti. Na kupu Like i na treninzima se pripremamo da što bolje i uspješni budemo na tom natjecanju. Ali još jednom turniru se veseliš. Koji je to? Božićnom turniru. Judo u prijevodu znači nježan put. Ovaj sport dobar za djecu iz puno razloga. Djeca su od najranijih nogu uče poštivanju, disciplini, higijeni, uče o zdravlju, o brizi za sebe i za svog kolegu s kojim treniraju. Uče o osnovnim životnim stvarima koje su bitne u judu, a koje im pomaže u životu općenito. Naravno, kod djeteta se razvija motorika, razvijaju prijateljstva, socijaliziraju se, druže, uče što je pobjeda, a što poraste, kako se nositi s time, što je vrlo bitno. Judo, osim što je olimpijski sport, to je i školski bazični sport, a UNESCO ga je proglasio najboljim sportom za mlade od 4 do 21 godinu. Dakle, puno dobrih stvari djeca dobijaju vježbajući judo. Koliko su mladi zainteresirani za judo? Judo je, vjerovali ili ne, najpopularniji borilački sport na svijetu. Tako i ovo, znači u zadnjih par godina ima veliki porast mladih boraca u Hrvatskoj, zaista jedna ekspanzija u judo svijetu. Kako u klubu djeluje u stručnom dijelu, znači po selekcijama od mlađih do najstarijih, malo nam recite o tome nešto. Imamo više sekcija, imamo tri vrtičke grupe. Djelujemo na više lokacija, dvije su u dječjem vrtiću Slavuj, jedna je ovdje u područnoj školi Rakitje. I zatim imamo još dvije školske grupe, jedna je u područnoj školi Strmec i jedna je ovdje u područnoj školi Rakitje, koja je upravo ovdje ima sada trening. Koje programe još imate osim treninga? Vidimo ovdje imate i izložbu slika, djeca su nešto nacrtala. Tako, znači mi redovito radimo prezentacije i demonstracije po školama. Obilježili smo, znači ove fotografije koje tu vidite i slike, su obilježavanje svjetskog dana džuda. S boljim uvjetima rada koje su dobili mladi sportaši u novoj dvorani, bit će više uspjeha na natjecanjima i turnirima. Klub se može pohvaliti da 50% članova kluba čine djevojčice. Ja sam Snježana, idem u osnovnu školu Sveta Nedjelja, bavim se judom već 5 godina, išla sam na mnoga natjecanja kao i sada. Imam treninge 3 puta tjedno, znači ponedjeljkom, srijedom i petkom. Prošle godine sam proglašena najboljom sportašicom grada, što mi jako puno znači, i bila sam vice prvakinja države. Moram trenirati znači kretanje u borbi i bacanja da bi mi još bilo lakše. U tome mi pomaže trener Nenad i trener Karlo i jako sam zahvalna. Jako volim se družiti sa prijateljima iz kluba. Pomoću njih učim još tehnike i volim ići na natjecanja, išla sam ih na jako puno. Judo klub Sakura je mladi klub s profesionalnim odnosom, a kvalitetan rad prepoznalo je Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta, kojim je verificiralo programe i aktivnosti. Imamo verificirane programe od Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta za predškolski uzrast. Također i za školski uzrast. Uz sve te programe organiziramo i tri natjecanja godišnje. Božićni i uskršnji turnir, to su klubski turniri klubskog karaktera.
te jedan međunarodni turnir koji broji oko 400 djece, Sakura Cup, koji se održava u četvrtom mjesecu. Možete nam reći neka osnovna pravila u judu? Koja su to osnovna pravila? Osnovno pravilo je da nema udaraca i cilj je baciti protivnika na leđa. Ili ga uhvatiti u zahvat, izvući mu polugu ili ga ugušiti. Tako se dolazi do pobjede. Trener Karlo nam je objasnio bodovanje u judu i gdje se mogu javiti svi zainteresirani koji žele trenirati judo u judo klubu Sakura. U judu se bodovi mogu ostvariti u stojećem stavu prilikom bacanja. Ukoliko se baci protivnika na bok, za to se dobiva juko. Ukoliko se baci na djelomično na leđa, se dobiva vazari. A ako se nekoga baci dva puta djelomično na leđa, se dobiva ipon. A ipon se također dobiva na način da se padne na leđa, na puna leđa. Ipon možemo ostvariti polugama i gušenjem nakon što protivnik preda borbu ili u zahvatu držanja kada se drži protivnik 20 sekundi. Od 15 do 19 sekundi je bodovanje za vazari, a od 10 do 15 sekundi, 14 je juko. I svi oni koji su zainteresirani da treniraju judo, gdje se mogu javiti? Mogu se javiti u područnu školu Rakitje svakim ponedjeljkom, srijedom i petkom od 18 do 21 sat i u područnoj školi Strmec od 18 do 19.30. Dizajnirana sa stavom, potpuno nova Mazda CX-3. Mazda. Auto Jurković, vaš Mazda partner u Zagrebu. Tradicija rukometnog sporta u Svetoj Nedelji proteže se još od davno 1959. godinu kada je osnovan muški rukometni klub Sloga. Početkom 70. godina prošlog stoljeća počela se javljati među svetonedeljskim rukometnim amaterima inicijativa za osnivanjem i okupljanjem ženskog rukometnog kluba, pa je tako nedugo nakon toga na godišnjoj skupštini muškog rukometnog kluba osnovan i ženski rukometni klub. Prva službena utakmica odigrana je 3 mjeseca kasnije na igralištu Sloge pred 100 gledatelja. Sastale su se ekipe Sloge i Mladosti iz Samobora. U prvoj povijesnoj utakmici pobijedile su domaće igračice rezultatom 6-1, a domaća je vodio svetonedeljska rukometna legenda Frano Gredelj. Od trenera koji su vodili žensku ekipu možemo izdvojiti i današnjeg gradonačelnika grada Sveta Nedelja, gospodina Dragu Prahina. Neke činjenice su te da klub postoji već dugo, znači od 73. godine, s time da sada raspolažemo sa 4 selekcije, znači uključujući i seniorsku. To su 3 mlađe selekcije od kojih se jedna natječe u prvoj državnoj ligi, a ostale 2 su na županijskom nivou. Nedavno smo napokon dobili i svoju novu dvoranu, školsku dvoranu u Novakima, tako da više nismo svugdje gosti i nekakvi beskućnici. Znači sad imamo uredne termine, evo i djeca nam uredno treniraju
Tako da uglavnom se sad u klubu se sve jako dobro posložilo, moram priznati. Kako ste rekli, trenerica ste seniorske ekipe, kako funkcionira ekipa, nešto o njima? Ekipa funkcionira odlično, malo nam je brojčano stanje sad, tu smo u problemu, pa još skupljamo igračice i tako, no međutim, obzirom na rezultati na trećem mjestu do sada, znači 4 kola prije kraja ovog prvog dijela sezone, ja smatram da radimo odličan posao. Ja sam osobno zadovoljna njima, ponašanjem, funkcioniranjem, jednom osnovnom kulturom sporta, mislim da sam to dobila i da s tim na to mogu i biti ponosna, a vjerujem i da su i cure isto tako. Vi ste igrali aktivno rukom? Jesam. Igrala sam aktivno. Ja sam inače prije nekih 20 i nešto godina počela još u Samoboru. Onda me polako put donio i u Svetu Nedelju i u Sloveniju i malo nazad opet u Zagreb. Lani sam nešto sitno još tu pomagala curama, početkom ove godine, ali to je bio kraj karijere definitivni. Tako da sad sam se strogo posvetila samo njima. Kako trenerica prenosi svoje veliko životno i sportsko iskustvo na svoje igračice? Imam pored sebe još jednu bivšu suigračicu koja je i od mene starija koju godinu i Anđu Bilobr koja je opet jedna veća klasa igračice. Znači ja prvenstveno sa njima nemam nikakvih problema, nikakvih nesporazuma i dopuštaju da funkcioniram i njima kao trener. Znači, što hoću reći, jedne starije, znači sa istim iskustvom. A ostale sve moje cure, znači, koje su u svojim 20. godinama, slušaju, nemam. Jednostavno, i stvar je dogovora i učenja jedni od drugih, tako da ja se požaliti ne mogu. Koliko su djevojke općenito zainteresirane za rukomet u vašem gradu? Pa znate šta, prije ću reći da su djevojčice zainteresiranije, to vidimo i po priloženom. Meni je dosta teško, nas ima baš iz grada ovdje, ima svega nekoliko cura. I jednostavno nestale su. Obično kad dođe taj neki prvi srednje, prva godina fakulteta ili nešto, ekipe se raspadnu. Ne? Tako da mi sad, veći dio ekipe nam čine čak cure koje su iz Koprivnice, to jest iz Podravkine škole i ovdje su na fakultetu. I na taj način smo se popunili, ajmo reći. Tako da ovdje iz grada baš čekamo podmladak, čekamo ove da porastu. Malo nam objasnite tu komunikaciju prema klubu iz Koprivnice. Pa jednostavno, djevojke su u Zagrebu, znači ne mogu tamo prisustovati sa drugom ekipom Podravke, ne mogu i ne stignu raditi, eventualno su za vikend doma i tako smo i dogovorili smo tako ispisnice, najnormalnije je da mogu ovdje preći, eventualno ako ne mogu mi doći meni na trening, onda odrade tamo sa Snježnom Petikom i to je to. I sasvim normalno funkcioniranje, tipa prelazak iz kluba u klub, suradnje, čak smo išli i mi na prijateljsku utakmicu tamo, tako da smo zbilja u dobrom odnosu sa njima i sa tim njihovim bivšim igračicama. U ženskom rukometnom klubu Sloga Sveta Nedelja treniraju djevojčice u svim selekcijama, a za tako veliki pogon potreban je stručni i licencirani trenerski kadar. Treneri, to smo ja, gospodin Zoran Žitković, to je bivši trener, sada predsjednik kluba, obzirom da sam preuzela funkciju, on je na papiru. Onda imamo gospodina Mladena Bolfeka koji je naš tehniko i tu su Zvezdana Jordar i Vlatka Žitković za mlađe kategorije. Eto. Možda da kažemo nešto o turnirima koje organizirate ili organizirate tokom godine za mlađe kategorije? Za mlađe kategorije to, koliko ja znam, nije se do sada organiziralo s naše strane. Ako i je, nisam sigurna, obzirom da sam friško došla, ali nismo ni imali dvoranu. Tako da je to bilo više sudjelovanje koliko su mi trenerice pričale po turnirima vani. Jer mi smo bili gosti cijelo vrijeme, gosti i domaćini u Samoboru, u Bogomiltoniju. Eto, sad ste dobili jednu velebnu, preljepu dvoranu s tribinama, sad slijede i turniri. Ja se nadam da. Već razgovaramo o tome i planiramo. Sad je sve uvelike lakše jer jednostavno imamo prostor, imamo svog vremena i ne moramo više nikog moliti za ništa. Tako da smo ovdje sad svoji na svome napokon. Iskoristit ćemo priliku pa ćemo pozvati djevojčice i djevojke da one koje su zainteresirane da se jave i da dođu trenirati rukomet u vaš klub. Gdje se mogu javiti? Pa dapače, mogu se javiti na adresu ženskog rukometnog kluba Sloga Sveta Nedelja. Znači ili na osobno meni ili preko Hrvatskog rukometnog saveza tražiti brojeve telefona mene ili gospodina Zorana Žitkovića i dapače, dobro došli su i mlađi uzrasti, a i seniorka. Klub ima puno selekcija koje treniraju, igraju utakmice, a jednu od njih predstavila je njihova trenerica. U klubu, hvala Bogu, imamo puno
tog našeg podmlatka 2000. godište su ovo djevojčice, potpomognute sa našim mlađim članicama 2004. godište koje se zajedno treniraju i tako. Uglavnom ima ih dosta veliki broj, što nas posebno veseli, eto, da možemo pružiti neku podršku našoj seniorskoj ekipi, da znaju da ima na kome ostati to sve skupa. Koje su to vježbe koje radite na treningu u ovoj selekciji, malo nam opišite? Da, pa te djevojčice su sad došle u neku dob kad su to već počinju nekakvi malo drukčiji elementi rukometa od onog klasičnog hvatanja, dodavanja i tako dalje. Tu su nekakva klasična križanja, akcije, već prema dogovoru kako to pratimo, trendove, šta je. Mlađe kadetkinje, osim treninga, sudjeluju na natjecanjima u svom uzrastu. Pitali smo trenericu koja su to natjecanja na kojima sudjeluje ova selekcija. Pa mi smo u redovnom prvenstvenom natjecanju. Dakle, te djevojčice se natječu u Međužupanijskoj ligi 2002. godište. 2000. godište je opet u svojem tom prvenstvenom dijelu gdje to su mlađe kadetkinje i ono, prisutne smo uglavnom već dugi niz godina, stalno pokušavamo održavati taj trend da imamo barem tri godišta u natjecanju i velim, zadovoljni smo sa tim rezultatima. Sad ste u velikoj, prelijepoj dvorani, imali ste problem do sada što ste bili bez dvorane, kako se osjećate u novoj dvorani? Pa, ono, mogu vam iskreno reći, prvo okupljanje u ovoj dvorani je bilo stvarno ono baš emotivno, da tako kažem. Djevojčice su ono počele pljeskati od veselja i tako. Jedva smo dočekale tako tu našu novu lijepu dvoranu. Borili smo se inače s terminima po malim školskim dvoranama i tako dalje, a sad eto, ipak su puno bolji uvjeti za rad, više termina i tako dalje, tako da ići će sve svojim to. Sad vas mogu pratiti vaši navijači, dolazite u velikom broju i pratiti vašeg igračica. Pa je, čujte, ipak je drugčije kad je dvorana u neposrednoj blizini domova, kuća i tako dalje, nego kad se mora odlaziti, ne znam, u Samobor, Zagreb i tako dalje, tako da roditelji, hvala Bogu, i prijatelji rukometa u Svetoj Nedelji nas lijepo prate. Jedna od igračica u mlađim kadetkinjama počela je trenirati rukomet, ali u drugom klubu, te na nagovor trenerice postala golmanica, što se kasnije pokazalo dobrom procjenom. Počela sam trenirati u drugom razredu, ali u drugom klubu. I onda kad sam se preselila ovdje, sam počela negdje u trećem razredu trenirati za Slogu. Znači, to je već nekih 5 godina. Igram, znači, pozicija sam golman. Svidio mi se rukomet zato što to je sport u kojem smo ekipa i u kojem svi imamo jedni druge za pomoć, znači držimo se zajedno, vrlo je zanimljiv sport, znači svašta možemo naučiti, grub je, istina, ali to ne znači da je ono loš. Volim rukomet zato što, ne znam, nekako od kad sam se počela baviti mi je prirasto srcu. Na golu sam zato što nisam to sama htjela, trenica me stala da probam i u početku mi nije baš išlo i što sam više trenirala, postala sam bolja i rezultati se pokazuju. Sad sam pozvana i na županijsku selekciju za golmana, da igram u toj županijskoj reprezentaciji. S klubom idemo na turnire svako ljeto u Matulje, tamo postižemo dosta dobre rezultate. Ove godine smo bile četvrte, mlađa ekipa je bila druga. Od ostalih turnira kao klub idemo na školska natjecanja, sada je jedno u 11. mjesecu. U mojoj igri mi se sviđa to što nekako brzo reagiram na neke stvari i što bodrim ekipu zato što sam kapetan i mislim da im je vrlo potrebna potpora zato što nekako ne poznajemo se baš dobro i to. A loše, trebam više trenirati na treninzima, trebam se više razgibavati i to. Zahvaljujući sportašima grada Svete Nedelje koji su nas ugostili i omogućili da napravimo reportažu o njima, te im želimo puno uspjeha na sportskom igralištu, a posebno sada kada su dobili novu sportsku dvoranu koja će im puno pomoći u ostvarenju njihovih sportskih planova i ambicija.
završila još jedna emisija Školske lige. Gledajte nas idući tjedan kad vam donosimo nove priče iz svijeta sporta. Do tada pozdravlja vas ekipa Školske lige.